A da, to je taj penholder stil, ali taj pen, penholder stil koji je malo dorađen. Prije su penholderaši koji su igrali, znači shake hand je stil koji se stvari kao da rukuješ s čovjekom, a penholder kao da držiš e, kemijsku olovku. I onda su stvari, oni su igrali uvijek sa jednom stranom i backhand i forehand. I onda su vidjeli da taj stil nije dovoljno dobar, jer su im bili, imali veliki deficit u backhandu. Nisu bili agresivni, su ih blokirali. I onda su izmislili što je nevjerojatno kinezi, koliko oni razmišljaju o da su oni počeli koristiti ovu drugu stranu koju nisu koristili, koje su često put su imali samo drvo bez gume, su gumu i onda su počeli igrati backhand znači s ove druge strane, znači skoristili backhand i forehand. Tako da su na kraju jedan Van Hao koji je bio svjetski prvak i trostuk i e, vice olimpijski pobjednik pojedinačni, imao bolji backhand nego forehand ko penholdera što je za tad bilo nezamislivo. No, imaju i najbolje gume, jedne te jedna hariken guma, isključivo mogu dobiti ovi igrači koji su u kineskoj reprezentaciji, to je guma koja ima najviše spina, najviše najvišu hvatljivost, a uz to ima dobru kontrolu,